Zbog nedostatka vozača riječki autotrolej od ponedjeljka 5. lipnja počinje primjenjivati ljetni vozni red, čak 2 tjedna prije završetka školske godine. Po pitanju nedostatka vozača, komunalno društvo autotrolej vrlo jasno komunicira već dulje vrijeme. Mi nikad nismo taj problem skrivali, već dapače javno o tome govorili. Situacija je i dalje takva da nam nedostaje vozača. Uz generalni nedostatak vozača, ljetni vozni red uvodi se ranije nego što autotrolej običavao do sad i zbog korištenja godišnjeg odmora 3 strojice vozača. Dok je sama razina bolovanja uvijek tu negdje, znači oko 23 vozača na bolovanju. Iz tog razloga nismo bili u mogućnosti održati postojeći vozni red. Autotrolej trenutno ima 262 zaposlena vozača, što nije dovoljno. Na aktualni natječaj za sada se prijavilo tek 7 vozača. Imamo natječaj gdje nudimo mogućnost prekvalifikacije koju mi plaćamo. Isto tako osiguravamo radno mjesto dok se čovjek školuje za zanimanje vozača, dok polaže za kategorije. Unatoč ukidanju određenih polazaka u voznom redu, čini se da putnici imaju razumijevanja za situaciju u kojoj se nalazi riječki gradski prijevoznik. Samo treba pratiti vozni red. Jesu li dugo čekati ovako? Ako čekaš, ako pratiš vozni red, onda sve u redu. Ako dođeš doma, neki put se čeka. Pa je okej, okay, mislim, i to. Razumijem sve teškoće. Nemaju vozača, nemaju uvjete rada, ali je okej. Okay. Čini mi se da je reka bolji grad u Hrvatskoj u odnosu na drugi. Znam da Zagrepčani, Splićani imaju dosta jačih problema nego što mi imamo. Zadovoljna sam, jedino sam nekad ljuta kad mi neće stati, a krenuo je bus, a ja možda minutu kasnim. Čujte, ja uvijek pogledam raspored, pa onda ne čekam dugo, ne? Gradske linije na kojima će se od ponedjeljka korigirati vozni red su 2, 5, 6, 7 i 7A.